u stvari radi se o svjetskom danu, o međunarodnom danu dječjih prava. Mi se u našoj školi trudimo da obilježavamo sve važne datume, uvijek je tu za podršku naš stalni partner World Vision. Danas smo odlučili da to bude jedna debata učenika na temu djeca i mir ili djeca za mir, kako god hoćete, da djeca iznesu svoje stavove u miru, koliko oni mogu doprinijeti u miru, koliko zadovoljni postojećim stanjem i šta je to što treba uraditi. Svake godine se trudimo da obilježimo određene datume. Ove godine smo se odlučili da to bude na ovakav način, da čujemo i glas djece i njihovo mišljenje o svemu ovom.